start shouting, you better not cry, you better not pout, I am telling you why. 'Cause Santa Claus is coming to town. Oh, let's go! Znači ovdje u ovom kutu članovi udruge Mladih arterija koji su bili jako dragi da nam za ovu prigodu znači dopuste da ovaj prostor koristimo. Ovdje su članovi udruge Mladih Revolt koji će se također priključiti ovoj humanitarnoj akciji. Ovdje imamo predsjednicu udruge Žar, novo osnovanu udrugu u gradu Delnicama. Udruga Žar je osnovana sa ciljem humanitarne pomoći na području našeg grada, pa i šire na području Gorskog kotara. Kao što je i same ime govori humanitarna, ona okuplja gerodomaćice, preko nas također idu asistenti u nastavi za djecu s posebnim potrebama i naravno volonteri. U biti je i glavni i prvi cilj udruge promidžba volonterstva, dakle da bi promovirali udruge koje se na području našeg grada bave volonterskim radom. A ima ih, to su Arterija, Revolt, Dotepens, Dolanjski kraj, to su sve udruge na našem području koje mnoge akcije organiziraju i to sve znači volonterski. Isto tako je cilj i promidžba pojedinaca volontera, kojih također ima mnogo, i da ne zaboravim udrugu umirovljenika koja je jako aktivna u volonterskom radu. Pošto je udruga Žar, to je život, ambicija i radost je puno ime, relativno mlada udruga, tako je ova radionica, humanitarna radionica, u stvari druga akcija koju smo mi poduzeli. Prva akcija je bila na Delničkom potoku koju smo simbolički održavali na dane volontiranja, Hrvatska volontira se u stvari zvao projekt, i simbolički je održan na Dan mira, na Svjetski dan mira, to je 21.9. Sređivao se Delničko sanjkalište Potok. Znači ovo je sada druga akcija gdje namjeravamo pomoći onima kojima je to potrebno. Humanitarne radionice su započele u stvari na inicijativu moje kolegice Jelene Holenko i mene prošle godine. Okupile smo šačicu cura, ove godine je malo veći odaziv, malo su nam bolji radovi. Građani se odazivaju, zahvaljujemo svima koji su podržali ovu akciju, kako grad, udruge, volontere, ljude koji su sudjelovali, kupovali naše radove. I također se nadamo i sljedećim akcijama da će se ljudi odazvati, da će prepoznati koliko je volonterstvo važno i koliko u stvari volonterstvo čovjeka čini herojem u njegovoj zajednici. Ovdje imamo predsjednicu udruge Dotepena. Oni također su vješti u izradi ukrasa. Dolazim evo iz udruge Dotepenac, oni koji ne znaju. Mi se naravno na sve manifestacije drage volje odazivamo i sudjelujemo, pogotovo ako je nešto humanitarno, kako smo se i sada odazvali, koliko znači budemo mogli prisustvovati, ali mi u srijedu imamo humanitarnu radionicu u knjižnici i čitaonici za borbu protiv nasilja nad ženama. Nisam zaboravila našu dogradonačelnicu koja zapravo će omogućiti da ova akcija se odvije sa financijskom jednom injekcijom u sve. Evo, za grad Delnice je jako bitno da se rade humanitarne akcije jer na taj način doprinosimo i onim građanima koji nažalost nisu u mogućnosti samostalno obaviti ili kupiti ili riješiti nekakve financijske izdatke koje imaju. Udruge koje su se ovdje okupile uvijek se odazivaju na naše akcije bilo kakve, evo i hvala im ovim putem što to rade i što na taj način doprinose zajednici, razvoju civilnog društva, razvoju općenito naše zajednice kao takve. Pozitivno je to što će se zajednica koja se ovdje okupila bazirati posebno na djecu, na dječje radove i na radost i veselje onih najmanjih koji možda nisu u mogućnosti dobiti nekakve poklone, a žarko bi željeli dobiti nekakve posebne stvari ili zapravo bilo kakve igračke, a njihovi roditelji im to ne mogu priuštiti. Bit je da se sve donacije će ići na račun udruge Žar, koja će tada dati taj novac osobama koje su stvarno siromašne, koje imaju potrebe, platit će im se
znači stanarine, platit će im se režije, kupit će se djeci koja neće dobiti darove za Božić, nešto za Božić, znači sve samo dobre stvari. Evo kao što vidite uz ovaj dio izrađivanja suvenira nekakvih i možda božićnih poklona koji će se iskoristiti u humanitarne svrhe. Naša udruga također koja je sportska udruga organizira u subotu 30.11. dakle od 17 do 21 sat Zumbaton Charity Event, znači Zumba Fitness Party koji je humanitarnog karaktera. Očekujemo 10 do 15 instruktora iz cijele Hrvatske i obradit ćemo 3 programa: Zumba Fitness za djecu, Les Mills Body Attack koji je malo energičniji novi program i Zumba Fitness za odrasle, tako da eto, očekujemo popodne ispunjeno dobrom energijom i nadamo se da ćemo što više prikupiti što više sredstava za naše najmlađe. Dakle, novac planiramo donirati osnovnoj školi Ivana Gorana Kovačića kojim će se kupiti dio informatičke opreme za potrebe znači naših mališana kako bi se unaprijedilo pohađanje nastave. Eto, ukratko, dakle pozivamo svih da nam se pridruže i da učine nešto dobro za sebe, a time i pridonesu znači s tim novčanim dijelom. Ulaznice su za odrasle 30 kuna, a za djecu 15, tako da evo, program je šarolik, ima svega za svih i nadamo se da će biti dobar odaziv. You better watch out, you better not cry, you better not pout, I am telling you why. 'Cause Santa Claus is coming to town. Oh, let's go! Za Svetoga Nikolu. Mi smo dali evo samo novac da cure kupe potreban materijal za izradu, ali ovo sve što je tu na stolu to je sve dio kreativnosti i sudjelovanja evo i svih ljudi koji su pristigli u udrugu da naprave neku korisnu stvarčicu koju ćemo eto moći ponuditi i za to dobiti neki određeni iznos. Evo nas ovdje na Delničkoj tržnici sa našim stvarima koje smo marljivo radili 3 dana i ljudi su stvarno široke ruke, cijene šta smo to radili, lijepo trudili se i lijepo kupuju to i bit će novčića za humanitarne svrhe i za našu akciju. Baš je sretni smo. Nešto donirajte i izaberite što vam treba. Evo nekakav ukrasić sad za ove blagdane. Kako to vi držite? A koliko date? Nije određeni. Koliko mislite da je okej? Znači da, procijenite sami.